Lijep vam pozdrav poštovani gledatelji. Dobrodošli u novo izdanje Vukovarskog mozaika. U sljedećih 30 minuta ostanite s nama i pogledajte koje su to aktualnosti iz grada na Dunavu. Godinama nakon posthumnog odlikovanja zapovjednika obrane Trpinjske ceste Blage Zadra u čin general bojnika, Vukovar je dobio još jednog generala Željka Živanovića, a ponosni mogu biti mještani Posavskih Podgajaca, odakle je drugi promovirani brigadni general Ivica Komljen, koji za sebe kao i Živanović ima više no respektabilan ratni i vojni put, okrunjen s brojnim priznanjima. U nazočnosti brojnih gostiju generale je u dvorcu Elca odlikovala predsjednica Republike Hrvatske Kolinda Grabar-Kitarović. Lijepa naša domovino, polju naša zemljo mila. Ponosne obitelji, ali i brojni drugi gosti pristigli su u dvorac Elca na svečanost dodjele generalskih odlikovanja brigadirima Željku Živanoviću i Ivici Komljenu. Vukovar je odabran simbolično jer upravo je iz ovog grada jedan od promoviranih generala Željko Živanović. Nakon što su im uručeni izvodi o promaknućima supruge dvojce generala zajedno s predsjednicom Republike Hrvatske Kolindom Grabar-Kitarović zamijenile su činove na odorama. Ovim činom Republika Hrvatska i službeno je dobila dva nova brigadna generala. Željko Živanović oružanim snagama pristupio je u svibnju 1991. godine, priključivši se 204. Vukovarskoj brigadi. Nakon završetka Domovinskog rata nastavio je raditi u oružanim snagama Republike Hrvatske, a za svoj doprinos nagrađen je spomenicama Domovinskog rata i domovinske zahvalnosti te redom Hrvatskog trolista. Prvi je ovo vukovarski general nakon posthumno odlikovanog Blage Zadre. Teško je riječima iskazati ovaj te osjećaj, ovo je iznimna čast i ponos što nakon 25 godina, evo, htio bi se prvo zahvaliti i načelniku glavnog stožera i ministru obrane i predsjedniku Republike što su ukazali povjerenje i čast i ovaj, jednom vukovarskom branitelju istinskom dodijelujući im generala prvom nakon pokojnog Blage Zadre. Ivica Komljen, rođen je u Posavskim Podgajcima, obrani Hrvatske priključio se u ožujku 1991. a od listopada iste godine pripadnik je djelatnog sastava Zbora narodne garde. Između ostalog, odlikovan je redom Nikole Šubića Zrinskog, redom Hrvatskog pletera, redom Hrvatskog križa, redom Bana Jelačića te medaljama Bljesak i Oluja. Ponosan sam na ovo i na ukaz predsjednice. Naravno, za mene je to vojnički izazov i osvjetlit ću obraz i Hrvatskoj i prijateljima mojima koji su izginuli u ratu. U ime promoviranih nazočnima se emotivnim govorom obratio general Živanović. Volio bih da sam dovoljno riječit, pa da mogu opisati svojine osjećaja koje se u meni danas isprepleću. Čin generala oružanih snaga jeste velika čast i još veća obaveza, jer ništa ne može biti snažnije i veća motivacija od služenja domovine. Prijedlog o imenovanju dvojce generala dao je ministar obrane Damir Krstičević, što je predsjednica Kolinda Grabar-Kitarović potvrdila svojom odlukom iz siječnja. Drago mi je, gospodine ministre, što smo se odmah složili kad ste predložili za promaknuće brigadire Komljena i Živanovića da bismo ovaj svečani čin trebali napraviti upravo ovdje u gradu heroju u Vukovaru. Jer ovaj čin i ovo mjesto zaokružuje i njihov ratni put i ratni put naših oružanih snaga. Ovi činovi novi su ispit na odgovornim dužnostima, poručila je generalima, između ostalog Grabar-Kitarović. Kao što je dvorac Elc u kojem se nalazimo obnovljen i kao što na Vukovaru zacijeljuju ratne rane i on se okreće sretnije budućnosti, tako i oružane snage moraju nastaviti svoj razvoj prema novim zadaćama i izazovima.
Međutim, to ne znači zaboraviti korijene. Vukovarci nikada neće zaboraviti tragičnu, ali ponosnu povijest svoga grada u Domovinskom ratu. Tako ni Oružane snage Republike Hrvatske neće zaboraviti svoje temelje, nego će upravo uspomenu i pouke iz tih godina ugrađivati u svoj razvoj. Uručenjem generalskih činova dvojici dragovoljaca Domovinskog rata danas te temelje dodatno jačamo. Gospodo generale Komjen, generale Živanoviću, pred vama je još jedan ispit i novo dokazivanje na odgovornim dužnostima. Čestitam vam na promaknuću generale Hrvatske vojske i istodobno vas pozivam da nastavite častan put koji ste započeli u prvim danima obrane Republike Hrvatske. Časno ćete ponijeti čin, brigadni generale, ovdje u gradu heroju. U gradu heroju u kojem je hrvatski branitelj pokazao kako se bori i kako se žrtvuje za voljeni grad i jedinu nam domovinu. Danas se u molitvama i u mislima prisjećamo naših prijatelja, naše braće koji su sanjali Hrvatsku. Onih koji su položili svoje živote za njezinu budućnost. Nikada se nećemo umoriti od čuvanja uspomena. U nekoliko navrata prekidan pljeskom prisutnih ministar Krstičević čestitajući generalima ponovio i najave vezane za Vukovar. Ponosan sam i što mogu najaviti dolazak postrojbe Oružanih snaga Vukovar. Taj čin je i simbolički, ali stvarni doprinos sigurnosti naše domovine. To ćemo i realizirati do 18.11. i našoj vrhovnoj zapovjednici predati prijavak. Također, jer Vukovar to zaslužuje, najavljujem povratak svečane promocije polaznika vojnih škola, koja se je godinama odvijala u vojarni Slavne vjesnice. Slavne 204. Vukovarske brigade Hrvatske vojske. Ove godine, 2017. za dan Oružanih snaga 25.6. i to će biti u našem Vukovaru. Brigadnim generalima Živanoviću i Komljenu čestitao je i načelnik glavnog stožera Oružanih snaga Mirko Šundov, ističući da je trajni cilj Hrvatskih Oružanih snaga imati osposobljenog vojnika prožetog domoljubljem i pobjedničkim duhom. Uvijek rado ističem kako su upravo naši ljudi, pripadnici Oružanih snaga, naša najveća vrijednost i najdragocjenije dobro s kojim danas raspolažemo. Trajni nam je cilj imati osposobljenog i opremljenog vojnika, prožetog domoljubljem i pobjedničkim duhom, motiviranog poput hrvatskih branitelja iz Domovinskog rata. Promaknuće u viši čin je najjasnije priznanje koje vojska daje svojim pripadnicima za njihova postignuća, te služi kao poticaj kako onima koji primaju činove, tako i svim drugim pripadnicima Oružanih snaga. Posebno ponosni na svog generala bili su dakako iz grada domaćina. Puno mi je srce, da tako kažem, jer to je jedno veliko priznanje koje će sigurno svim braniteljima grada Vukovara, svim građanima grada Vukovara na neki način unijeti jedan dodatan mir. Jer smo sve ove godine svi mi imali jedan izniman osjećaj nepravde prema gradu Vukovaru u tom segmentu, jer je samo pokojni general bojnik Blago Zadro i to posthumno promoviran, odnosno pa promoviran u čin general bojnika. I zapravo na taj način smo osjetili jednu nebrigu sve ove godine. Neko će reći da je ovo prekasno, da je to trebalo biti davno, ali ja mislim da i zahvaljujem se svima koji su omogućili da to bude i danas. Svečanim odlikovanjem vukovarskog generala dijelom je vraćen dug vukovarskim braniteljima, te donesen mir i odato još jedno priznanje Vukovaru, poručio je Penava. Osim što je nazočio odlikovanju generala, ministar Damir Krstičević održao je i sastanak s gradonačelnikom Penavom, s kojim je detaljnije razgovarao o novitetima vezanim za Vukovar, kao što je spomenuti povratak Hrvatske vojske u Vukovar.
Svojim dolaskom u Vukovarsku gradsku upravu ministar obrane Damir Krstičević donio je nekoliko dobrih vijesti. Prva se odnosi na odlikovanje dvojice brigadira u generale. Tako su Ivica Komljen i Željko Živanović postali novi hrvatski generali. Brigadir Živanović je prvi Vukovarac nakon pokojnjeg Blagog Zadre koji će dobiti u svom Vukovaru čin generala. To je još jedno priznanje i brigadiru Živanoviću, a to je priznanje našem Vukovaru. Jedan melem na ranu, na neki način nešto što umiruje, ono što ja vjerujem svaki Vukovarac razmišlja, jednu nepravdu od 91. na ovamo koja se dogodila. Odaće ministarstvo još jedno priznanje Vukovaru. 100 novih radnih mjesta, odnosno 100 vojnika, činit će inženjerijsku postrojbu u Vukovarskoj vojarni i to do 18. studenog ove godine. One će se izmjestiti s tim da ćemo napraviti, znači, iz područja Vinkovaca, s tim da ćemo opet to povezati, da to bude, kao što smo rekli, i da ti ljudi budu smješteni tu, da njihovo prebivalište bude tu, da njihovo radno mjesto bude tu. To znači nove mlade obitelji, to znači veći broj djece u vrtićima, veći broj djece u školama. 100 radnih mjesta, mislim da itekako znači našem Vukovaru. Ovo su za vukovarskog gradonačelnika najznačajniji koraci Ministarstva obrane od Domovinskog rata. Bez primisli da nam prijeti nekakva sigurnosna prijetnja, ne mislim uopće na to, prijeti nam jedna druga vrsta opasnosti, a to je depopulacija, iseljavanje, gašenje, odnosno zatvaranje radnih mjesta i na ovakav način iskazati brigu i skrb o Vukovaru. Vukovaru se vraća i završna svečanost svih vojnih škola, koja se inače održavala od 2004. pa do 2011. godine na Dan državnosti 25. lipnja. Ali ja smatram, iz poštivanja prema Vukovaru, mislim da nema boljeg mjesta u Hrvatskoj, da ti naši i dočasnici i časnici dobiju svoje časničke činove, jel, upravo iz te pozicije. I još, evo, još jedna stvar, evo tu je gospodin Davor Kiralj, on će biti od 1.3. glavni personalac Ministarstva obrane. To je čovjek također iz Vukovara. Moja zadaća nije gledati u prošlost, već u budućnost, ustvrdio je ministar Krstičević, te zaključio, povratak vojske u Vukovar svojevrsno je priznanje ovome gradu zbog svega što je dao za Hrvatsku. Poslovno-inovacijski centar BIC Vukovar dobio je novog sustanara. Naime, riječ je o tvrtki iz Njemaca koja je zbog obujma posla poslovanje morala preseliti u puno veći prostor. Hala u Vukovarskoj gospodarskoj zoni pokazala se idealnom za proizvodnju metalnih proizvoda, baš kao i sve pogodnosti koje novim investitorima nude u Vukovarskoj gradskoj upravi. Iz Njemaca je ova mlada tvrtka svoje poslovanje i proizvodnju preselila u Vukovar, točnije u Vukovarsku gospodarsku zonu u poslovno-inovacijski centar BIC Vukovar. Trenutno je ovdje uposleno 7 djelatnika, a doslovno sve što proizvedu ne postoji na hrvatskom, već isključivo na austrijskom i njemačkom tržištu. Hrvoje je iz Njemaca, poslom je prezadovoljan. Dobivanjem posla ovdje možemo figurativno reći, upala vam je kašika u med. Pa tako nekako. Ovo je sigurno da je... Bolje je biti u Vukovaru već u Njemačkoj. Vama je puno bolje. Plaćamo zadovoljni. Plaća je, ne mogu reći, 1000 je plaća plus prekovremeni sati, bude tako još 2000 za prekovremene sate, tako da je... Pravi njemački sistem rada. Pravi njemački sistem rada, da. To se zove plaća, rekli bi mnogi. Direktor ove tvrtke nimalo ne žali radi dolaska u BIC Vukovar. Slučajnost je takva bila da sam sa prijateljem koji mi je preporučio grad Vukovar da probamo tu i mogu da kažem radosno da sam u roku pola sata sa gospodinom gradonačelnikom Penavom, gdje smo bili na razgovoru, u roku pola sata dogovorili smo sve, pogledali halu čak i za mene i sljedeće 2 tjedna ja sam i preselio tu.
Inače, ova tvrtka svoje proizvodnje ima u Austriji i Njemačkoj, te je uposleno ukupno 30 djelatnika. Pogodnosti grada Vukovara koje dobivaju svi koji se odluče na poslovanje u gradu na Dunavu dovele su i ovu proizvodnu tvrtku, ukupno 600 u posljednje 2 godine. Samo potvrda da smo mi razvili najpovoljniju poduzetničku klimu u Republici Hrvatskoj i o tome na kraju krajeva svjedoče brojne tvrtke u proizvodnji koje su došle. Mi dalje radimo na tome, znači ne zadovoljavamo se sa ovim što imamo danas, radimo i dalje da to bude još povoljnije, još konkurentnije. Ima ovdje posla na pretek, veliko je austrijsko i njemačko tržište. Poslovanje tvrtke u novcu seže od 1,5 milijuna do 2 milijuna kuna vrijednosti posla u jednom mjesecu. Isključivo radimo metalne proizvode, znači krovne konstrukcije za austrijske zgrade, stare zgrade gdje se krovovi skidaju, prave se novi stambeni prostori. Liftove proizvodimo ograde. A za sve to trebao im je baš ovakav jedan prostor, odnosno hala, koja im je posve odgovarajuća. Ono što nudimo ovdje sa ovim prostorima jeste onaj period nakon procesa inkubacije sa iznimno povoljnim uvjetima najma samog prostora, ono što nudimo putem Zakona o obnovi i razvoju grada Vukovara, povrat 50% doprinosa na plaće i naravno ono što se između redaka, što ste i mogli čitati i pročitati, mi poduzetnika pratimo u svemu čemu god možemo. Potrebno je ovdje još radne snage, barem 20 djelatnika, što je počelo predstavljati određene probleme. Radnika nema. Odmah mi treba 3-4 radnika gdje moram da se aktiviram na ovom tržištu da bi pronašao odgovarajuće ljude za ovaj posao. Koji bi za svoj rad u hrvatskim uvjetima bili itekako dobro plaćeni. U mramornoj dvorani dvorca Els u Vukovaru gradonačelnik Ivan Penava i predsjednik Viteškog alkarskog društva Sinj Stipe Jukić potpisali su povelju kojom su potvrdili organiziranje svečane Sinjske alke u Vukovaru. Alka će se trčati 6. svibnja pod visokim pokroviteljstvom predsjednice Kolinde Grabar-Kitarović. Herojska obrana Vukovara u Domovinskom ratu i junačka obrana Sinja 1715. godine povezane su darom slobode i obrane domovine. U težnji da se posebno obilježi trajno prijateljstvo Vukovara i Viteškog alkarskog društva koje je stvoreno u najtežim, ali slavnim danima povijesti. Povijesni događaj svečane Sinjske alke bit će upriličen u Vukovaru. 6. svibnja ove godine trčat će se u gradu Vukovaru svečana alka. U neposrednoj blizini ovoga mjesta gdje se nalazimo, znači dvorca Elc u Županijskoj ulici, kako dugogodišnjim radom, razmišljanjem, promišljanjem, snimanjem zapravo sna, danas evo ovim svečanim potpisivanjem povelje sa Viteškim alkarskim društvom i na drugoj strani gradom Vukovarom, smo ostvarili san mnogih i Vukovaraca, branitelja grada Vukovara, građana grada Sinja, alkara, cijele strukture zapravo Viteškog alkarskog društva. Posebno sam ponosan na ovaj trenutak, na ovaj događaj koji doprinosi zajedništvo koje zagovara naša predsjednica gospođa Kolinda Grabar-Kitarović, predsjednik hrvatske vlade Andrej Plenković, cijela vlada. A mi kao Sinjani, kao što ste čuli, zaista smo ponosni s Vukovarcima i s Vukovarom sam od početka rata od 1991. kao dragovoljac i zapovjednik onog dijela stradalnika, tako da sam cijelo vrijeme rata i do dana današnjega sa svim Vukovarcima. Mislim da je to jedna odluka koja je interesantna i po tome što je donesena ne iz nekih političkih razloga, nego je došla iz odnosa ljubavi ljudi iz Sinja i Cetinskog kraja i ljudi iz Vukovara. Svakako moram napomenuti da u ovom području, ne samo Vukovara, nego inače i Slavonije, ima jako puno ljudi koji su porijeklom iz Sinja i Cetinskog kraja. To je još više učvrstilo ove veze koje postoje. Svakako moram napomenuti da je nama kao Viteškom alkarskom društvu čast da možemo svečanu alku održati u Vukovaru. Dodajmo svemu ovome podatak da će ovo biti 4. put da alka napušta Sinj u višestoljetnoj tradiciji održavanja. Kruna je ovo dugogodišnjeg prijateljstva dvaju gradova. Ispisujemo povijest. Iznimnu čast nam je učinilo Viteško alkarsko društvo na čelu s predsjednikom, upravom, naravno svim njegovim članovima.
također i sa gradom Sinjom, što su se odlučili i jednoglasno zapravo usvojili i prihvatili odluku da se svečana alka trči u gradu Vukovaru. U čast grada heroja, svih njegovih branitelja i svih branitelja u Domovinskom ratu, ali i na ponos novih generacija Vukovaraca, alka dolazi u grad na Dunavu. To je doista iznimno rijedak događaj, znači jednom u 100 godina se ovako nešto dogodi i to svjedoči o vrijednostima koje se gaje u Cetinskoj krajini, u gradu Sinju i unutar Viteškog alkarskog društva, o ljubavi prema gradu Vukovaru, osjećaju prema Domovinskom ratu i mislim da dijelim zadovoljstvo svih nas što je konačno došao ovaj trenutak da nakon godina razgovora pokušaja da se ovo napravi, što konačno je u 2017. godini, će se dogoditi jedan iznimno značajan događaj za, rekao bih i usudio bih se zapravo reći, cijelu Republiku Hrvatsku. Ovu alku posvećujem svim onima koji su branili Vukovar, svim onima koji su poginuli za Vukovar i za sve one za koje se ne zna. Posebice istaknuo bih generala Blago Zadru, Marka Babića, kojeg smo imenovali kao počasnog člana Viteškog alkarskog društva, i naše Sinjane Alčića i Ivicu Poljaka koji su ovdje ostavili svoj život za Hrvatsku. Zajedništvo i iskustvo Sinja, odnosno Vukovara, u organizaciji velikih događaja od presudne važnosti, te napominju kako problema u organizaciji neće biti. Dolaze naši konji iz Sinja, čitava ta organizacija, ona je, pa mogu reći, već dogovorena, i mislimo da će ta svečana alka u Vukovaru biti veličanstvena. Sinjska alka kulturološki je vezana za viteške igre koje su se od srednjeg vijeka priređivale diljem Europe i Mediterana, no sredinom su 19. stoljeća izumrle. Od 2010. godine Sinjska alka svoje mjesto je pronašla i na UNESCO-voj listi nematerijalne kulturne baštine čovječanstva. U Vukovarskoj osnovnoj školi Mitnica predstavljena je zbirka likovnih i literarnih radova učenika ove škole i učenika Zagrebačke osnovne škole Kajzerica na temu Vukovara pod nazivom Osmijeh za grad. Zbirka koja je upotpunjena nosačem zvuka s pjesmama vukovarskih golubića nastala je kao plod suradnje ovih dvaju škola i to povodom Dana sjećanja na žrtvu Vukovara. Kada netko spomene Vukovar, sigurno pomislite rat, pobjeda, heroji, vodotoranj. Ali ne, Vukovar nije samo rat i pobjeda. Vukovar je grad u kojem žive sretni ljudi koji cijene ljubav i život. Karla ima 10 godina, učenica je osnovne škole Mitnica, voli pisati i jedna je od autorica čiji je rad uvršten u zbirku Osmijeh za grad, zbog čega je, kaže, jako ponosna. Pisala sam da nam Vukovar nije samo rat, jer kad neko spomene Vukovar, odmah pomisli na tužni domovinski rat. Među likovnim i literarnim učeničkim radovima nalaze se i radovi 11-godišnje Helene. Ona je odlučila predstaviti ono što voli u svom gradu. O tome što svim u mom gradu, što volim gledat, na primjer gdje volim biti sa prijateljicama, što volim raditi. Osim literarnog, i njezin likovni rad je uvršten u zbirku. Volim crtati, to smo radili sa kolažom i bojali i ukrašavali na likovnom. Voliš li više crtati ili pisati? Pisati. Vukovar je osmijeh, sreća, najljepši grad. Tako ga vide mali Vukovarci, ali i oni na pragu srednje škole. Jedan od sastava koji se dojmio brojne okupljene publike bio je radost mašice Eme Gabriele. Ponekad se pitam, vrijedi li nakon 25 godina i dalje tražiti žrtve? Vrijedi li se boriti za ono što smo tada stekli, slobodu? Vrijedi li plakati? Vrijedi li toliko hodati? Imam odgovor na sva ova pitanja. Vrijedi. Dio je to njezinih promišljanja o svom gradu koje je zapisala nekoliko dana prije 18. studenog prošle godine. Kad mi se sve to probudilo, sva ta razmišljanja o ratu i tome svemu, i tada nam je nastavnica rekla da imamo taj projekt i ja sam evo dobila inspiraciju o tom svemu i napisala. Djeca u Vukovaru žele pisati i učiti češće i više nego što imaju priliku. Jedan je to od razloga cijele ove priče vezane za zbirku Osmijeh za grad, koja je plod suradnje ove vukovarske škole i Zagrebačke osnovne škole Kajzerica. Djeca koja su u Zagrebu i Vukovaru kroz likovne i literarne radove odlučila staviti na papir svoja promišljanja o gradu na Dunavu, svojim su radovima oduševili, a vukovarski golubići svojim pjesmama upotpunili, kaže urednica zbirke i knjižničarka Vukovarske osnovne škole Mitnica.
Djeca su se stvarno jako potrudila i evo moram priznati da smo jako ponosni jer su radovi naše djece, vukovarske djece, puno optimističniji, puno pozitivnije gledaju na život u gradu, na naš grad, na Vukovar. Mogla bih zaključiti da je zapravo njima presudno u životu to što žive baš u ovome gradu. Smatramo da je zapravo vrijeme da iz Vukovara kreću nekakve pozitivne priče i da toj djeci doista damo mjesto u svijetu, u našoj javnosti Hrvatskoj i da djeca kažu svoje nekakav doživljaj i svoje mišljenje o Vukovaru. Još je puno dječjih priča o Vukovaru ispred njih, puno je talentirane djece, puno je toga što žele otkriti, znati, ali i što žele poručiti svima koji ovdje ne žive. Samo im treba dati priliku za to, jer upravo njihov glas se treba najviše čuti. Već četvrtu godinu za redom, zahvaljujući prije svega velikim entuzijastima i zaljubljenicima u konje i vukovarskim ulicama, začuo se topot konja. Organizator pokladne povorke bila je konjogojska udruga Potkova. 41 jahač projahao je ulicama Vukovara u pratnji dvije konjske zaprege. Malo tko je mogao odoljeti pozivu vukovarskih konjogojaca. Neki su prevalili poprilično dug put kako bi se gizdali vukovarskim ulicama. Imamo goste čak iz Nove Gradiške, Ruščice, Slavonskog Broda, Baranje, od svakele i Loka. Konjogojci kažu, idu i Vukovarci drugima u goste, pa im je tu ljubav valjalo vratiti. Obilazimo sve širom Slavonije i Baranje, znači od pokladnih jahanja do takmičenja, sportskog dijela, tradicionalnog dijela, znači sve to držimo i obavljamo. A tako to rade svi čuvari tradicije diljem Lijepe naše. Velika je ljubav prema konjima. A kada nešto toliko ljubiš, onda to i pokazuješ i time se i dičiš. Ova ljubav prema konjima, a reći će vam to svaki konjogojac, bez obzira na sve, nema cijene. To skup sport, skupa ljubav, držati konje. Među konjogojcima i žene, rame uz rame, jahale su vukovarskim ulicama, ponosito, onako kako to samo žene znaju. Slika jahačica u pokladnoj povorci više nikome nije neobična. Nije, sve češće žene jašu i što je lijepo. Pa od malena mi je to usađeno, od dide i volim ih od malena. Na svom putu ulicama Vukovara konjogojci su se zaustavili na 5 postaja. Kod simbola grada Vukovara, vodotornja, pozdravio ih je i vukovarski gradonačelnik Ivan Penava. Evo četvrto pokladno jahanje u Vukovaru. Njegujemo svoju i baštinimo svoju kulturu, tradiciju koja je u Vukovaru što se tiče konja, jakanja, bila poljuljana i prije rata nekako Vukovar tu nije imao izgrađen svoj identitet i drago mi je što zahvaljujući upravo udruzi Potkova koja njeguje konjogojstvo, ljubav prema konjima, tradiciji i selu, što su evo svojim trudom, radom na čelu sa gospodinom Damirom Zetovićem, predsjednikom udruge, uveli ovaj duh tradicije u grad Vukovar koji je uslijed tih nekakvih povijesnih okolnosti pomalo izvukao se iz Vukovara, ali evo zahvaljujući ovakvim ljudima danas u gradu Vukovaru imamo 47 jahača, gostiju koji svojim upornim radom, ljubavlju njeguju tu tradiciju, kao što vidimo nasmijena dječja lica koja se na ovaj način zbližavaju s konjima i svi zajedno mislim da gradimo jednu dobru priču i zato sam evo danas iznimno i sretan i zadovoljan što vidim da ova tradicija jača u gradu Vukovaru i siguran sam da će sve to skupa uroditi jednom boljom, puno boljom životnom sredinom u samom gradu Vukovaru. Tko god je susreo konjanike u njihovom pohodu vukovarskim ulicama, u ovoj pokladnoj nedjeljnoj priči nije mogao, a ne zastati. Slika je to koja je mamila uzdahe, posebice ova kod vodotornja. Vjerujem da sama ova činjenica što se evo dolazi pred sam vodotoranj, što se ovim odaje i počast i braniteljima i gradu Vukovaru, ipak je prevagnula nekima odluci da se priključe ovom pokladnom jahanju upravo u gradu Vukovaru.
Običaji su se poštivali, pa su domaćini konjogojce dočekivali po već ustaljenim receptima s tradicijskim proizvodima. Svi su nastojali pripremiti što više, ali i što bolje, jer ne može se iz Vukovara otići, a da se ne pokaže veliko domaćinstvo. Klasično slavonske delicije, kuhano vino, slaninica, sve po redu što ide i to je to. Šta znači? Pa znači onako očuvanje te tradicije i evo pokušat ćemo ovaj Vukovar oživiti tu tradiciju jer naravno ovo je četvrto pokladno u Vukovaru. Nastojat ćemo da što duže traje da baš dobije onako tradiciju i da to bude nešto. S obzirom da smo evo stvarno velik broj jahača dobili, nismo ni očekivali, ali lijepo je. A lijepo je bilo i malenim Vukovarkama, koje su od miline što mogu podragati ljepotane, bile i više nego sretne. Ne bojim se konja, najviše volim konje. Ovako ne, ali jahata. A tko im može odoljeti? Nitko. Ovako uređeni gizdavi, mnoge su pjesnike nadahnuli, glazbenike inspirirali. Bili su i ostali ljepotom Slavonije, Baranje i Srijema. Stoga nije čudno što ih se danas drži tek parade radi i sjećanja na neke davne godine kada je topot konja bio svakodnevica. Ovaj vukovarski postaće i ostati dio tradicije jer kako su to poručili iz Potkove, dok je njih vjernih čuvara tradicije i konjogojstva, bit će i ovakvih manifestacija. Stigli smo do kraja još jednog vukovarskog mozaika. Ponovno se vidimo točno za tjedan dana. Hvala za pozornost i doviđenja.